U pulskom sjedištu Istarske županije na konferenciji za medije najavljen je ovogodišnji festival zavičajnosti, koji će se ove godine odvijati u Fažani, Poreču i Žminju. Više o svemu donosimo u prilogu koji slijedi. Program zavičajnosti Istarska županija pokrenula još 2014. godine, kojeg su prihvatile sve predškolske ustanove, osnovne i srednje škole, na čemu im je zahvalio istarski župan. Mislim da kao Istra njegujemo svoje posebnosti, svoj identitet i da je ovo jedan doista dobar primjer, a to smo pokazali ne samo riječima, već i konkretno i proračunskim sredstvima koji su u 2023. godini povećane. Dakle, za ovu aktivnost kako bi evo doista prenijeli one naše vrijednosti, onu našu tradiciju i rekao bih ono što njegujemo našim najmlađima koji vjerujem to će prenositi onda svojim budućim generacijama. Festival zavičajnosti za osnovne škole održat će se ovog petka, a domaćin će mu biti osnovna škola Fažana. Festival kreće sa postavljanjem štandova od strane škola izlagača, to će se desiti od 9 do 10 sati. Od 10 sati kreće kulturno-umjetnički program te podjela zahvalnica i priznanja i poklona za sudjelovanje u ovogodišnjem festivalu zavičajnosti. Nakon toga slijedi domjenak za sudionike i učenike u osnovnoj školi Fažana, a potom u organizaciji tamošnje turističke zajednice vođene ture po Fažani. Domaćin festivalu zavičajnosti za srednje škole biti će Porečka srednja škola Mate Balota, najstarija srednja škola u Istri koja ove godine slavi 140. godišnjicu osnutka. I naš zavičajni projekt upravo ide na tu temu, zašto Mate Ane Karlo, 140 godina poljoprivredne škole u Poreču. Zašto Mate Ane Karlo, zašto škola nosi naziv po Mate Baloti, a ne Karlu Huguesu? Odgovor na to pitanje možete dobiti, naravno, ako nas posjetite 23.5. dakle na Trgu Slobode. Posjetite naš štand i naši učenici će vam sve prezentirati. Program započinje u 10 sati, a na manifestaciji će sudjelovati sve srednje škole u Istri. Festival zavičajnosti za dječje vrtiće odvijat će se 6. i 7. lipnja, a domaćin će mu biti dječji vrtić Rapčići i Žminja, koji još od 2011. godine ima verificirani program očuvanja zavičajnosti. Prvog dana 6. lipnja okupljanje je u 9 sati na parkiralištu kod sajmišta, a očekuje se oko 450 djece predškolske dobi. Organiziranim mimohodom krećemo na tradicionalno okupljalište Zatka Štela u Žminju. Tamo će djeca dobiti okripu, imat ćemo kratki kulturno-umjetnički program i bit će omogućeno predstavljanje skupina, a potom krećemo u istraživanje Žminja. Idućeg dana 7. lipnja manifestacija se nastavlja u 17 sati predstavljanjem projekata vrtića na trgu u kinosali. Najavljeno je skorašnje predstavljanje priručnika za zavičajnu nastavu. Sastoji se od nekoliko dijelova. Prvo se opisuje povijest Istre, nakon toga se navode kvalitetni primjeri iz nastave i predškolske i školske, bilo osnovnoškolske ili srednjoškolske dobi. Priručnik, kao što sam rekao, se sada trenutno prevodi na talijanski, planiramo ga predstaviti u rujnu, a nakon toga i podijeliti svim kolegama, obzirom da je to priručnik koji bi prije svega njima trebao olakšati rad u zavičajnoj nastavi. Sam festival zavičajnosti popratiti će i naše TV kamere.